gas može vlastiti gej. I gardijska motorizirana brigada u Vukovaru njega je prihvaćala na taj način. Srećko Radovanović igrao je vodeću ulogu u srpskoj teritorijalnoj obrani u zapadnoj Slavoniji. Dakle, neki od njih su imali određene ovlasti i prije no što su proglašeni vojvodama, no kada su proglašeni vojvodama, to je potvrdilo njihove ovlasti nad tim dobrovoljcima SRS-a. Sudac. U redu, no vrlo brzo ja ću se vratiti na ovog prvog Aleksića, ovog koji je zapovjednik u Sarajevu. Il a été nommé commandant, mais dakle, on je imenovan zapovjednikom, ali tko ga je imenovao za zapovjednika? Da li je to bila vojska? Ou par monsieur Seychelles. Ili gospodin Seychelles. La phrase ne veut rien dire. Jer iz ove rečenice to ne slijedi ništa, on je bio imenovan. Des grades de manière tout à fait normale. On je možda došao na taj položaj potpuno normalnim putem. Que le Parti radical serbe et eu u toliko više što je Srpska radikalna stranka ili je možda Srpska radikalna stranka utjecala na njegovu promociju. Isto vrijedi i za Kamenog. La montée en puissance de Kameni, est-ce qu'elle dépend da li je Kameni na vlast došao u ovisnosti od Srpske radikalne stranke ili na temelju nekih osobnih zasluga de cette unité. I da li on na tom temelju došao do zapovjedništva na tom jedinicom. Dakle, to je problem nas sudaca. Da vidimo izravnu vezu između imenovanja nekoga vojvodom i konkretizacije te titule u pravoj situaciji. Svjedok, časni sude, da započnemo sa Slavkom Aleksićem. Na temelju dokumenta koje sam ja pregledao, Aleksić nije imao nikakvog niti vojnog iskustva, nikakvog značajnog vojnog iskustva, nije imao niti čina. Što znači da je na svoj položaj imenovan, da ga je na taj položaj imenovala SRS ili neki organ SRS-a. Jer postoje i primjeri u kojima su neke osobe same sebe proglasile zapovjednicima nekih odreda, no ratni štab SRS-a ili SRS bi ih kasnije priznao na tom položaju. U drugom dijelu mojeg izvještaja ja sam uveo neke dokumente iz kojih slijedi da je Aleksić bio na platnoj listi lokalne srpske policije kao rezervni policajac. Sada, što se tiče Lančužanina, on je... Là aussi, je vous interromps, parce que vous ajoutez un détail qui ajoute à la confusion. Vi ste ovdje dodali jedan detalj koji dodatno zamućuje situaciju. Ako je taj slavni Aleksić primao plaću i od srpske policije, to onda znači da je Srpska radikalna stranka imala utjecaja i na funkcije u okviru policije. Svjedok, ne mislim da možemo izvući taj zaključak, časni sude. Ja se ispričavam ako sam to prinio zabuni, ali želio bih samo istaknuti koliko je situacija bila složena. To nije bilo toliko jednostavno kao što bi to bilo u francuskoj, italijanskoj, danskoj ili belgijskoj vojsci, gdje ste vi pripadnik vojske, postoji procedura za vašu promociju, procedura za disciplinske mjere, i tako dalje. Postoje procedure za sve. Mi vidimo da je u SFRJ sve u vezi s vojskom bilo regulirano zakonom. Postojala je vojska, teritorijalna obrana, rezervne snage, policija. Međutim, nakon toga strukture se počinju raspadati. U Hrvatskoj imamo odvojenu srpsku teritorijalnu obranu. Isto se kasnije dogodilo i u Bosni i Hercegovini. I u toj situaciji vidimo da policijske stranke
uspostavljaju ili barem organiziraju skupine koje možemo smatrati oružanim skupinama, kad kada je to riječ o dobrovoljcima, a kad kada o pravim vojnim jedinicama koje djeluju na terenu, što se Hrvatske tiče najčešće pod zapovjedništvom JNA, a što se tiče Bosne i Hercegovine pod zapovjedništvom bilo JNA, bilo VRS-a. No kad kada postoje i drugačije situacije, o tome ja govorim i u svojem izvještaju. Sad, što ja mogu reći o četničkim vojvodama ili vojvodama SRS-a? Mogu reći da su to sve osobe koje imaju ovlasti nad dobrovoljcima. Oni zapovjedaju dobrovoljcima na terenu, njih dobrovoljci prihvaćaju. Prihvaćaju ih i oružane snage s kojima oni surađuju, dakle JNA ili VRS ili teritorijalna obrana. Isto tako postoje i vlastiti planovi koje imaju te dobrovoljačke jedinice i o tome također postoje uključeni dokumenti u moj izvještaj. I takvi ljudi se promoviraju u vojvode. Da li to nešto mijenja u odnosu na njihov položaj oblasti? To je jako teško utvrditi, ali u svakom slučaju, barem među dobrovoljcima SRS-a, osoba koja nosi titulu vojvoda uživa određenu vrstu karizme. Gospodine predsjedavajući, ovog puta zaista možda nije moja primjedba umjesna, vi ćete sami to ceniti, pa ako kažete da nije umjesna, ja ću je povući. Ali mislim da se ovdje stvara velika zabuna, jer sve dok očigledno nedovoljno poznaje neke stvari, pa bi najbolje bilo da vam prethodno razjasni ko je od ovih 16 četničkih vojvoda dobrovoljac Srpske radikalne stranke, koga je stranka uputila iz Srbije na front, a ko je ovdje meštanin mesta gdje su se vodile vojne operacije, pa je naknadno pristupio Srpskoj radikalnoj stranci, pa sam ga naknadno zbog vojnih zasluga proglasio za četničkog vojvodu. Ako se napravi ta distinkcija, sve će vam biti jasnije. Ovako, samo će se produkovati veća zabuna. Ako nije umjesna primjedba, ja je povlačim. Si votre objection est appropriée, elle peut être formulée lors du contre-interrogatoire, mais vaše primjedba jest umjesna, međutim ona se mogla iznijeti u okviru unakrskog ispitivanja. Ja bih volio da uđemo što prije u srž problema. Između ovih 16 ljudi, da li je teško odrediti koji su izvorno bili pripadnici Srpske radikalne stranke, a koji su u okviru aktivnosti Srpske radikalne stranke bili poslani kao dobrovoljci na određena mjesta? Jer moguća je situacija u kojoj lokalni stanovnici postaju pripadnici Srpske radikalne stranke, pri čemu Srpska radikalna stranka nije izravno utjecala na to članstvo ili na njihovo promicanje. Situacije, monsieur l'expert, peuvent être très compliquées. Gospodine svjedoče, to je vjerojatno vrlo složeno pitanje, no changer un peu vos conclusions. Bili to na bilo koji način, sve ovo što ste pročitali, sve što sada znate, bili to na bilo koji način izmijenilo vaše zaključke? Svjedok, časni sude, doista je točno da postoje lokalni ljudi, mještani među dobrovoljcima, dakle koji žive na mjestu gdje su uspostavljane te dobrovoljačke grupe uz pomoć ili bez pomoći SRS-a, a postoje i osobe koje se šalju na različite područje na kojima postoji su. Prenez l'exemple de Kameni qui. Predsjedavajući sudac, pa uzmite za primjer Kamenog, koji je iz Vukovara. Donc lui il a pas été envoyé puisqu'il était sur. Dakle, on nije poslan na to mjesto, on je tamo već živio. Svjedok, da, to je točno, časni sude. Ali što se tiče Lančužanina, ja sam ovdje uvrstio u svoj izvještaj dokumente, odnosno barem jedan dokument ratnog štaba SRS-a, iz kojeg slijedi da je on zapovjednik odreda Leva Supoderica. I želio bih samo pronaći taj dokument.
U svakom slučaju to povezuje odred Leva Supoderica sa SRS-om. Riječ je o jednom članku iz časopisa Velika Srbija. Branislav Vakić. Ako pogledamo primjer Branislava Vakića, on je pod brojem 3 u ovom proglasu o Vojvodama, broj 124. To je na drugoj stranici u prijevodu. Branislav Vakić je rođen u Nišu, dakle u gradu u Južnoj Srbiji. I onda vidite njegov kurikulum vitae. Prema SRS-u, navodima SRS-a, a ja sam pregledao informacije kada sam pripremao svoj izvještaj i postoji jedan članak o ratnim danima Branislava Vakića iz kojeg slijedi da je SRS slao tog čovjeka na određena ratna područja. Dakle, osoba ne odlazi sama, njoj je potrebno oružje, njoj je potrebna uniforma, njoj je potrebno dopuštenje da uđe u ratnu zonu. Potrebna joj je logistička podrška u smislu hrane, goriva i tako dalje. Dakle, nisu osobe same odlučivale kamo će ići i gdje će se boriti i koga će braniti. Ovo je primjer na koji način su se ljudi odašiljali na određena mjesta i zato je ratni štab i postojao. Ako pogledate broj 5, na primjer, Miroslava Vukovića, on je rođen u Čačku. Čačak se nalazi na sjeveru Srbije. Branislav Kavilović is indeed born in Sarajevo, but Branislav... we know that he's also active in Slavonia, Baranja, Western Srem. Gavrilović, mi znamo da je on rođen u Sarajevu, no on je bio aktivan u Slavoniji, Baranji i u Zapadnom Srijemu, a bio je aktivan i u Brčkom. Dakle, nije branio područje na kojem je rođen. Tužitelj, časni sude, kao što ste sigurno primijetili, posljednji dio drugog dijela izvještaja, tamo se u velikoj mjeri detaljno navodi upravo ovo o čemu govori svjedok. Ja mogu kroz to proći i kroz iskaz, ali tu postoje vrlo značajne i opširne informacije u vezi s ovim pitanjem. Uz dopuštenje suda, ja bih želio preći na idući dokument, a to je dokument 2030, još jedan dokument o kojem govori gospodin Tojnes u svojem izvještaju, a tu je riječ o još jednom imenovanju vojvoda. Budući da smo kroz ovaj prvi proglas prošli detaljno, možda ne moramo potrošiti toliko vremena na ovaj drugi proglas. Ja bih radije svjedoku postavljao pitanje o idućem dokumentu, a to je riječ o dokumentu 2038, gdje se također govori o različitim vojvodama. No, gospodine Tojnes, možete li nam reći što je točno ovaj dokument, na što se on točno odnosi? Riječ je o naredbi 156. Svjedok, časni sude, ovo je naredba gospodina Šešelja kojom on trima osobama oduzima naziv vojvoda. Te tri osobe se navode u ovom dokumentu kao i razlozi zašto je gospodin Šešelj donio odluku da se tim osobama oduzme titula vojvode. Tužitelj, časni sude, u interesu vremena, ja nisam želio prolaziti više kroz pitanje činova, nego sam se želio pozabaviti pitanjem izvještaja koje je primao ratni štab, ako nema još nekih pitanja u vezi s činovima. No, ja bih prije toga zamolio da se u spis uvrste ovi dokumenti o kojima smo upravo razgovarali. Sudac, molim tajnika da dodjeli broj. Tužitelj, ja ću pročitati brojeve po pravilu 65-TER. Prvi je 974, tajnik to će biti P213. Tužitelj, 1466.